Možemo otvoriti sve što imam, možete doći u moj stan. Kafu mi draga i speci. U trenutku kad sam postala predsjednica Vlade Republike Hrvatske, a znate da je Tomislav Karamarko postao prije toga član Vlade, ministar, nestranački ministar u Vladi, i moram reći da u trenutku kad sam preuzela vodstvo stranke i Vlade je bilo pritisaka, i sad ću to prvi puta reći, da donesem odluku i da Tomislava Karamarka smijenim i da više ne bude član Vlade. Da kako, vjerojatno i zbog njegovog profila, njegove biografije, i zbog toga što je bilo dosta onih koji su se bojali da tako zajedno kao tandem možemo još jače i bolje. Mislim da smo to upravo dokazali i mislim da naša beskompromisna borba protiv korupcije i kriminala, koji je širom otvorio HDZ i kojem je, ili borbi koje je puni zamah dao HDZ koji vodim. Ja sam naime prastari član Hrvatske demokratske zajednice, jedan od osnivača, dakle negdje tamo od 8. 9. mjeseca 89. godine.